Seuraava puhuja on herra Pitsula, 1 minuutti, olkaa hyvä. Predsjedavajuća, gospođo visoka predstavnice, čestitam izvjestiteljima na poticajnim izvješćima. Na temelju više inicijativa u protekloj godini članak 50. Lisabonskog sporazuma, koji je zajednički nazivnik današnje rasprave, postaje sve sadržajniji. Na sastanku 25 ministara članica dogovorena je zajednička suradnja u obrani. Predstavljen je prijedlog Fonda za obranu. Usvojili smo izvješće o instrumentu za stabilnost i mir. Ti značajni pomaci gotovo su premašili očekivanja i najvećih optimista među nama koji smo radili na izvješću o Europskoj obrambenoj uniji. Želim istaknuti važnost nastavka vjerodostojnog procesa proširenja kao najboljeg jamca sigurnosti na jugoistočnim granicama Unije, ali i unutar Europske unije. Također naglašavam i potrebu jasnog komuniciranja ovih postignuća. Nije riječ o militarizaciji europskog projekta ni europskoj vojsci. Radi se o ispunjavanju očekivanja više od 2/3 naših građana koji baš sigurnost izdvajaju kao prioritet. Predugo smo duplicirali akcije i nekoordinirano trošili resurse. Potrebe za Europskom obrambenom unijom su dakle opravdane i treba podržati inicijative koje daju stvaran sadržaj. Hvala. Kiitos herra Pitsula. Seuraava puhuja on herra Jurek, Marek Jurek, 1 minuutti, olkaa hyvä. Pani przewodnicząca, panie i panowie, w naszej dzisiejszej dyskusji tak naprawdę bez przerwy powraca jeden wątek.